Poslije Pavlova dolaska u Filipe i Petrova u Rim, radosna vijest dalje je nošena dahom Duha Svetoga. Poput nebeskog sjemena, bačena po vojnicima, trgovcima od istoka, preko Smirne na zapad, u Grčku, Italiju, Galiju, Hispaniju, Luzitaniju. U Lion je duh iz Smirne poslao svetog Ireneja, biskupa, koji je započeo i prvo teološko razmišljanje o radosnoj vijesti i koji je sa svojim drugovima mučenicima krvlju zalio to sveto tlo uz rijeku Ronu. Tu je i sveti Vinko Paulski bacio sjeme Caritasa, a Paulina Jaricot misionarsko sjeme za Afriku po misionarima svetog Petra Klavera. U predjelima Burgonj izrasla je obilna žetva po opatijama Clignyja, Issitoa, Clervoa, Chartreza, Paray-le-Monial-a. U Lyonu će buknuti revolucija industrializacije. Tu će duh poslati u osvajanje duša i pionira nove evangelizacije, Ivana Mariju Vianeja. Zmija se ušuljala na tlo Božje, u raj zemaljski, i ponudila Evi i Adamu pokvareno voče. Uzmite, jedite, s lažnim obećanjem bit ćete kao bogovi, značete dobro i zlo. I uspjela je, smrt je došla na svijet. Sijač smrti je u srcu Francuske 1789. godine ponudio svoje lažno i pokvareno voče. Nazovi slobodu, bratstvo, jednakost. I giljotina je započela svoju krvavu žetvu. Bila je to strašna francuska revolucija, početak uništavajućih atomskih eksplozija u novovijekoj povijesti. A danas, kako kaže papa Benedikt XVI, vlada strahovlada relativizma. Giljotina ima profinjen oblik, nevidljiva je, siječe glave i ubija duše, mladih i starih. I dekalog je stavljen na giljotinu, nema više Jahve, gospoda Boga koji jedini jest. Dobro je proglašeno zlim, a zlo dobrim. Crkva u Lyonu odigrala veliku ulogu u Francuskoj, u Caritasu, u novoj teologiji koja je imala sjedište na brdašcu Fourvier, na Isusovačkoj teološkoj školi, koja je prednjačila u okviru nove evangelizacije novom teologijom zajedno s Dominikanskom školom u Parizu. Iz povijesti kršćanstva potječu prebrojna dobra europske kulture. Ona su evanđelska, a ljudi to ne znaju, niti su toga svjesni. Treba ih poučiti i otkriti im, na primjer, ljudsko dostojanstvo, briga za siromašne, ukinuće smrtne kazne, poštovanje ljudskoga života. Treba se dakle vratiti korijenima. Današnji čovjek misli da je zagospodario prirodom, da sve zna, vlada se kao Bog, gradi babilonsku kulu. A gdje je tvoje blago, tu je i tvoje srce. Treba otkriti današnjem čovjeku da je njegovo blago propadljivo. Treba mu pomoći da on to uoči. Treba otkriti da je tvoje blago Bog koji je izvor tvoje slobode i sreće. Papa Benedikt XVI. Uspoređuje sadašnje stanje svijeta sa stanjem u vrijeme arškog župnika i kaže: izazovi modernoga društva nisu manje zahtjevni, nego su dapače složeniji. Tada je vladala diktatura racionalizma, a u sadašnjem razdoblju na mnogim područjima se očituje diktatura relativizma. Oba odgovora nisu prikladni odgovori na pravo pitanje. Mali Ivan Marija Vianney prošao školu progonstva i mučeništva crkve i vjernika koju je iskoristio da se vježba i izvježba u dijelima milosrđa i ljubavi.
sve započinje u skrivenom prostoru njegova doma, u kuhinji ispod zidnog sata, gdje prima prvu ispovijed nadahnut primjerom velečasnog Groboa, koji usprko smrtnoj opasnosti koja mu prijeti, posjećuje noću vjernike i slavi, dijeli svete sakramente. Tada duh usadi u njegovo srce sjeme svećeništva. Mama, želim postati svećenik da mogu spasiti što više duša za Boga, za vječnost. Učio se milosrđu i ljubavi, suosjećanju i pomaganju siromasima. Ljubav se Božja postupno ukorjenjivala u njegovo maleno srce. U privatnoj školi velečasnog balea u Ekiliju mladi Vianney je napredovao hitrim koracima stazama duha i ljubavi, a stekao je uz brojne muke i potrebno teološko znanje. Zaređen je za svećenika u Grenoblu pred Veliku Gospu u nedjelju 13. kolovoza 1815. u kapeli Velikog Sjemeništa. Bio je jedini ređenik, a biskup Monsignor Simon je na primjedbu da mu je to možda napor proročki odgovorio: nije nikada previše truda da se zaredi jedan dobar svećenik. Odgajati znači evangelizirati da posijano sjeme polako raste. Budući da današnje obitelji ne prenose evanđelje u njegovom bogatstvu i snazi, a i ne mare, odgojna uloga crkve u školama i odgojnim ustanovama je jedna od osnovnih zadaća evangelizacije. Nakon 3 godine životne škole kao župski pomoćnik velečasnog balea u Ekiliju, velečasni Vianney poslan je u Ars za dušobrižnika. Monsignor Courbon, generalni vikar nadbiskupije, tom zgodom mu je rekao: idite tamo, u župi nema mnogo Božjega straha, vi ćete ga tamo zasaditi. I krene tako Vianney na put prema Arsu, hodajući zaprežna kola na kojima je bilo svo njegovo imanje. Odlazi na župu. Župa je temeljno u evangelizaciji. Treba ju obnoviti, evangelizirati, u nju usaditi kerigmu. Treba učiniti da se u župi sretnu i sjedine različite karizme, pokreta i institucija na razini te temeljne stanice crkve. To se događa u župi, ona je polazište. Značajan je ulazak velečasnog Vianneya u selo Ars. Kada se približi Arsu, susreće malog pastira Antoana Givre, koji mu pokazuje put do sela. Tada mu je prema predaji velečasni Vianney rekao: ti si meni pokazao put u Ars, ja ću tebi pokazati put u nebo. Gorjelo je svjetlo u crkvici Arškoj i arške seljankinje su otkrile kako vječno svjetlo u crkvici gori i ne gasi se. Ušle su i vidjele svjetlo i kraj njega Vianneya urnjena u otajstvo, kako kleči, klanja se, moli. To je gorući grm koji je zasjao u Arsu, gorio je i nije sagorijevao, a Vianney je svojim klanjanjem poput Mojsija navještao Jahvu Gospoda, onoga koji jest, koji je tu za nas, ukazivao je na Emanuela, Boga s nama i za nas. Tu je započeo izgradnju mosta između zemlje i neba, između vremena i vječnosti. Bila je to evangelizacija kroz šutnju, kroz primjer. Bit svećenika je živjeti za Krista, a snaga svećeništva dolazi od Isusa Krista. Naše propovjedanje i naša liturgija trebaju unijeti ljude u živi odnos s Kristom. Srce nove evangelizacije jest u tome da ukazuje na revnost i čežnju Kristovu prema ljudima, da bi tako ljudi mogli čuti poziv kojim Bog upravlja, da uđu u njegovo prijateljstvo, da se u njega pouzdaju. Vjerujem da je arški župnik posebno upućivao na Krista. Ne bojte se, nećete se izgubiti. Ja sam oduševljen novom evangelizacijom. Treba Isusa navještati uvijek i svuda. Ja ću se vratiti u Francusku i o tome svjedočiti. Ima ljudi kojima je potrebna samo jedna riječ, da ih obasja svjetlo. U osobnom susretu od srca srcu doživljava se susret. Vianney je navikao na tvrdi pokornički kruh, još iz Dardilija od vremena revolucije.
S velečasnim balejem je postom, bdjenjem, bičevanjem i raznovrsnom pokorom držao u pokornosti svoje tijelo i svojeg nižeg čovjeka, kako reče sveti Pavao. U Arsu, u sibirskom predjelu nad biskupije, živio je među siromasima kao siromah. Koga ste izišli vidjeti? Zar čovjeka u mekušaste haljine odjevena? Ljudi su vidjeli kako on živi učiteljevu riječ. Ptice imaju svoja gnijezda, lisice svoje duplje, a sin čovječi nema gdje bi odmorio svoju glavu. Još danas se može vidjeti kakav je bio njegov župni stan, kakve prostorije, kakva kuhinja, kakav krevet. Poznata je njegova oskudna hrana, njegovi glasoviti krumpiri. Papa Benedikt XVI. Ističe o arškom župniku. Bdjenjem i postom je obuzdavao tijelo i žalio se. Velika je nesreća za nas župnike da nam duša otupi, a vjernike sokolio. Budite sretni što jedete kruh siromaha, jer su oni Isusovi prijatelji. Izgleda mi da sam s njima za stolom našega gospodina. Ivan Marija Vianney molio je i vapio za svoje župljane. Bože moj, udijeli mi obraćenje moje župe, voljan sam trpjeti sve što hoćeš čitav svoj život. A kad se nešto ne cijeni, onda se zato nema volje ni žrtvovati. Stoga je zahtjev nove evangelizacije od Ivana Pavla II. Toliko naglašavan, veliki zahtjev našeg vremena. To navještanje traži navjestitelje koji žive ono što govore, žive svojim životom, posebno kad su spremni na žrtvu za to što govore. Vianney noše ljubavlju Kristovom i duhom njegovim, slijedi stope Kristove, prolazi svojim arsom, posjećuje kuće i obitelji, ide poljima i livadama, susreće djecu i s njom posve jednostavno razgovara, doznaje rane i nevolje djece i roditelja. Preko djece on dolazi do roditelja i obitelji, zove ih po imenu. Djeca postaju blagoslovljeni ključ ulaska u njihove obitelji, k njihovim roditeljima. Po djeci, naime, roditelji otkrivaju Vianneyevu dobrotu, blizinu, brigu za njihovu djecu i za njih same. Na poljima susreće i seljake, pozdravlja ih uvijek skidajući svoj šešir i pita ih za posao. Seljak je i on sam, pa pozna brige seljaka. Navraća i u obitelji, ali na večer, kada može pronaći čitavu obitelj na okupu. Posebno se želi susresti s ocem obitelji, njezinim poglavarom. Župnik Arški je današnjim svećenicima u mnogo čemu poticaj. Mnoge elemente bismo doista mogli i trebali iskoristiti u današnjem odgoju svećenika za suvremenu evangelizaciju. Meni osobno najdraže kod ovog sveca je njegovo biti za čovjeka. Biti uvijek sa svojim ljudima, biti uvijek na raspolaganju ljudima. Nama je to danas opasnost. Često župnici automobilom projure kroz župu, tako da ne susretnu nijednog čovjeka kao nekad što su to činili stari župnici. Danas nas puno odnese i knjiga, i kompjutor, i mnogi drugi izazovi. Ljudi od svećenika najviše vole kad ga mogu susresti u miru. Kad si ti s njim, doće on k svećeniku, a preko svećenika i Bogu. Kada ste u Bogu, o njemu govorite s radošću, s uvjerenjem i ljudi to zapažaju. Zapažaju razliku kada se govori nezainteresirano, nedodirnuto Božjim duhom. U Uskrslom je naša snaga, njega treba navještati, on je naša radost. Snaga evangelizacije jest vjera življenja u radosti. Isus sada živi usred nas. Radost je navještaj Uskrsloga, to je radost liječenih od ovisnosti, u pjesmi, radosti, plesu. Po krštenju u duhu osjetio sam da je Isus živ. Osjetio sam radost svjedočenja, dar oslobađanja, dar ozdravljanja. Najvažniji u mom životu postao je Isus. Sve ostalo je postalo sporedno. Moja jedina nakana jest da moj gospodin bude gospodar u mome životu. Od tada je sve postalo jednostavnije i na novi način. Po krštenju i krizmi Isus je u nama, ali Isus je živ. U nama je živ i govori nam. Želi komunicirati s nama.
Isus nam dariva mnogo darova i Duha Svetoga. On traži da upotrebljavamo te darove. Traži da djelujemo kao i On, i s njim, i po njemu. Traži da budemo bolji muževi, bolje žene, bolji svećenici, bolji biskupi. Poput Jude Makabejca, Vianney pri dolasku u Ars započinje najprije čišćenjem hrama Božjega. Veliki dio dana i posebno noći provodi u crkvici moleći svoj časoslov, klanjajući se Gospodinu, pripremajući svoje propovjedi. Tijekom dana redi i sređuje, čisti i obnavlja hram Božji izvana i iznutra. Seoski dječaci mu se pridružuju, a kasnije to čine i odrasli, prema svojim mogućnostima. Revnost privlači. Neki dječaci postaju i prva jezgra malih ministranata. U crkvici je Vianney navečer molio svetu krunicu. Neke žene, djevojke i djevojčice to su zapazile i to ih je privuklo, pa su mu se pridružile u večernjoj molitvi krunice. Tako je nastala mala grupa moliteljica svete krunice. U Arsu je pak i prije revolucije postajala bratovština Presvetog sakramenta. Neki njezini raniji članovi osjetili su poticaj da počnu navraćati u crkvicu na molitvu. Među njima je bio seljak Chafanjon. Taj jednostavan seljak postao je veoma poznat po svojoj molitvi u Arškoj crkvici. On bi ujutro, rano, ostavio svoj seljački alat pred vratima crkve, ušao bi u nju i neko vrijeme ostajao u njoj, u tihoj molitvi. Vianney je to zapazio i jednom ga je zapitao: "Što vi govorite Isusu kada navratite u crkvu?" On mu je odgovorio: "Ništa ne govorim, on gleda mene, a ja gledam njega." Vianney je ostao zadivljen tim odgovorom, tim iskustvom i tom kontemplativnom molitvom. Župnik Vianney doprinosi svečanom raspoloženju svoje župe tako što uljepšava vanjski i unutarnji izgled crkve, gradi zvonik kojemu je gornji dio bio srušen i na njega stavlja sat, proširuje kor, gradi pobočne kapele u crkvi, ukupno njih 5. Smisao za lijepo i želja da počasti Gospodina očitovala se i u slavljenju nekih svečanosti. Posebno se to isticalo u procesi na blagdan mjesnog zaštitnika Svetog Siksta, pa pri prvoj pričesti djece te u procesi tijelova. Čitavo je selo sudjelovalo u tim svečanostima, a djeca su se njima posebno radovala. Kada mlada osoba govori mladoj osobi, to djeluje veoma snažno. Mi formiramo mlade u jednoj kući na jugu Francuske, u Brdima. Jednu godinu oni tu žive, za formaciju. Na prvom mjestu je molitva, mnogo molitve, posebno molitva kontemplacije. Zatim imamo formaciju, studij, koju daju profesori iz čitave Francuske da nauče ono bitno o Bibliji. Ne postoji neka ekipa koja bi se brinula za zgradu škole, nego se sami mladi brinu za školsku kuću. Tu smo samo pater Daniel Anuš i ja, i još koja osoba koja se brine za te mlade, a za sve ostalo gotovo se brinu sami mladi. Kuhaju, peru, uređuju kuću i oko nje. Jezik koji svi čuju i razumiju jest jezik ljubavi. Ljubav polazi od očiju, ruku, srca, pameti. To je najljepši govor duha. Radost u duhu prelazi u tiho brujanje i srca preko ustiju. Taj neshvatljivi koral izgleda kao pjesma anđela, pa smo to nazvali pjesma anđela. Lano tebe otvore, in cambio daraj, la maggiore al signor.
Vianney je otkrio i boljke Arsa, ples, alkohol, zanemarivanje nedjeljne mise, posjet gostionicama. Vianney razumije mlade da trebaju odmora i da je ples s više razloga njima privlačan. Svjestan je također ljudske slabosti, a smatrao je da je među svim grijesima najteže iskorijeniti bludnost. Njegov pastoralni pristup ide za tim da mlade privuče višim idealima. Zato ističe ljepotu čistoće i čistoga srca, te uzvišenosti zajedništva s Bogom, koja se po čistoći ostvaruje. Pripadati Bogu, pripadati mu posve, dušom i tijelom, bez dijeljenja, i duša i tijelo pripadaju Bogu. Čisto tijelo, čista duša, nema ništa ljepšega. Velečasni Ivan Marija je upotrebljavao razna sredstva da iskorijeni te poroke. Po molitvi i postu, u razgovorima, u ispovjedi, u propovjedima, trebalo je iskorijeniti zlo, a zasaditi dobro. Vianney je svjestan da borba protiv zla počinje s otvaranjem svoga srca Gospodinu, s produbljenom vjerom, stoga župljanima najprije otvara oči za Božju prisutnost u Euharistiji i sakramentima, za Božji život koji je u nama, za vječni život prema kojemu putujemo i za put milosrđa prema bližnjem. Trebamo osobno reći Gospodinu da, na stvaran, konkretan, osoban način, a ne mehanički. Vjerovao sam da sam primio Duha Svetoga, ali to nisam osjećao. Temeljno pitanje nije je li Duh Sveti došao u mene, je li ja imam Duha, nego posjeduje li Duh Sveti mene. Da li sam mu otvorio srce da može djelovati u meni. Dakle, po krštenju u Duhu, Duh u nama djeluje. Ne trebamo se mučiti svojim silama. Kršteni duhom nisu elita kršćanstva. To je iskustvo na koje ima pravo svaki kršćanin. Pitanje je da li je sazrio do te zrelosti. A plodovi toga jesu poniznost, služenje, evangelizacija. Plodovi su ono po čemu se spoznaje djelovanje duha u nama. Kada molim s vjernicima osjećam prisutnost i snagu Božju. Činjenice i ozdravljenja to potvrđuju. Treba slušati ljude i tako im omogućiti da uđu u iskustvo duha. Ne nametati im to. Tiha, meditativna molitva otvara srca duhu. Treba potaknuti ljude da dadu Bogu šansu da djeluje. Isus je u meni živ i djeluje u meni i po meni. To je možda najveći doprinos karizmatske obnove darovan crkvi. Ona uprisutnjuje živog Isusa među nas. Nije to spomen na prošloga Isusa. On je sada, kao Gospodin, prisutan u meni, u crkvi, u svijetu. Vianney je bio svjestan da Isus u Euharistiji trajno prisutan, kao žrtva, hrana, prisutnost. Stoga je u dubokoj pobožnosti slavio sveto tajstvo Euharistije, nabavio je i novo sveto posuđe. U Lyonu su se trgovci čudili kako taj siromašni svećenik iz Arsa, koji hoda u istrošenom talaru i poderanih cipela, kako uvijek nabavlja najskuplje liturgijske predmete. Istina, u tome mu je mnogo pomagala pobožna grofica Arška de Garay i njezin brat grof de Garay. Vianney je bio svjestan da nema propovjedničkog dara, te se mnogo pripremao za propovjedi i to u svojim noćnim bdijenjima u crkvici. A kada bi se na misi izgubio propovjedanju, Bog bi posebno zahvaćao njegovo biće. Tada bi progovorilo njegovo srce. Gorući grm Mojsijev tada bi proključao. To ne bi bio govor, već svjedočenje. Njegov pogled prema svetohraništu govorio bi glasnije o Isusovoj prisutnosti u Euharistiji od najjačeg razglasa i dubokih teoloških izričaja. Njegov pogled prema svetohraništu i usklik "On je tu" kidao se iz njegova srca i otvarao srca vjernika. Il y a
Prije svega treba susresti Krista. Mnogo puta se poučava samo katekizam, koji je kao jedna ideologija uz ostale ideologije. Ako se usporedi takvo kršćanstvo i ideologija novoga doba, New Age, svatko će radije izabrati ideologiju novoga doba koja je mnogo lakša. Smatram da se treba vratiti kerigmi. Treba navijestiti sve do kraja svijeta Božju riječ. Isus Krist je spasitelj. A katehizirati treba nekoga tko je primio krštenje i gladuje za krštenje. Evanđelje treba navještati snažno. To je snaga duha i riječ u Duhu Svetom. Vjerujem da tu sve započinje i trebali bismo se najprije moliti da primimo Duha Svetoga, te da možemo navještati riječ u snazi duha. Danas se poučava i poučava i to pretjerano, a kršćani zapada lako preuzimaju politiku kameleona. Ne žele se nikome zamjeriti, nego se kao kameleon prilagođuju svemu da ne odudaraju od drugih. Ali ipak, postoji i druga usporedba iz prirode, tropske ptice. Ljepotom svojih boja privlače. Evanđelje ima što ponuditi i ono privlači. Mi trebamo svjedočiti tu ljepotu Evanđelja. Govori se puno o pastoralnim planovima i programima, a meni se čini, čitajući Evanđelje, čitajući povijest crkve, da je sam čovjek najbolji program. Onaj čovjek koji susretne Usrsa Krista, on sam postaje program nove evangelizacije. To nama treba. Nama trebaju, reću to kolokvijalno, mistici. Svjedoci nam trebaju. Zašto treba upotrebljavati tone govora? Popet ništa svega toga. Ne možemo nekoga oduševiti. Samo onaj koji je oduševljen može oduševljavati. Samo onaj koji je zapaljen može paliti. Klanjanje je bila prva i najpotresnija propovijed koju je Vianney prenio vjernicima. Žene i djeca koji odrasli muškarci s vremenom su vidjeli kako on to živi s Isusom u Euharistiji, kako Isus za njega duboka stvarnost, snaga i cilj života. Govorio je, nema ništa većeg od Euharistije. Potresno ga se doimalo što je Isus trajno tu, za nas, prisutan u svetohraništu, kako nas trajno čeka. Gospodin je ovdje prisutan 100%. Prisutan je u svakoj osobi koja se ovdje nalazi. Prisjetimo se, braćo i sestre, onaj isti gospodin koji je bio pred slijepcem nalazi se ovdje u svetoj hostiji. Gospodin je stvarno ovdje prisutan u svojem božanstvu i svojem čovještvu. Ovdje u bijeloj hostiji. Euharistija za svakog krštenika, tim više za svećenika, nije jednostavno neko drugovanje između dvojice, razgovor između Boga i mene. Euharistijska pričest teži po svemašnoj preobrazbi vlastitog života, snažno otvara nutrinu čovjeka i stvara jedno novo mi. Kardinal Humes reče u završnoj svečanosti jubilarne godine u Arsu 4. koloza 2009. Crkva živi od Euharistije. Euharistija je središnje služenje svakog svećenika. Tome nas uči arški župnik. On se dariva Isusu u Euharistiji. On dariva vjernicima Isusa u Euharistiji, a Isusovo praštanje u sakramentu ispovjedi. Vianney se dariva poput euharistijskog Isusa cijelim svojim bićem, župljanima i ostalim vjernicima. Briga za dječake nekako izbila na prvo mjesto. Treba im pomoći da idu na vjeronauk, da nauče čitati i pisati, mislio je župnik. Vjeronauk će sam riješiti, mislio je, a za školsku nastavu pobrinuo se u suradnji s mjesnim vlastima. Briga za djevojčice mu je bila još veća muka na srcu. One su nekako više zapostavljene, izravno izložene životnim nevoljama. Za njihovo školovanje nitko ne brine brigu. Pored toga bilo je među djevojčicama i sirota. Trajno ga je mučila ta misao. Ali ljubav je tada postajala tim dosjetljivija. U međuvremenu se ipak, uza svu muku, snašao i kupio, što iz svoje imovine, što od pomoći dobrih ljudi, kuću nedaleko crkvice i župnog stana. Nazvao ju je Providence, providnost. 1823. godine providnost počinje s radom. Sve u njoj bilo besplatno. Kuća je mogla primiti samo 16 djevojčica, pa su mnoge ostale na čekanju.
Vianney je vjerovao da ljubav čini čuda, preobražava srca, obitelji i župu. S pravom reče netko, ljubav nije čudo, ali čini čudesa. Otac nebeski koji nas ljubi ne želi ražalostiti svoje dijete. On će nam udjeliti sve što molimo. Ja znam da vi to vjerujete. To mi svi zajedno držimo i vjerujemo. Dok sam bio dijete, vidio sam kako su molili moj otac i majka za svoje potrebe u financijskim teškoćama. Otac je molio za svoj posao, majka je molila za svoje susjede, obitelj i prijatelje. I sjećam se kako je Gospodin divno odgovarao na svaku od njihovih molitava. Takav je naš Bog. To je Otac koji se nama očituje. Gospodine, vidiš da je svijet napadnut zlim i zlom. Ne moramo znati odakle i kako nas napada. Presudno nam je znati tko nas može obraniti, sačuvati i osloboditi. A to si ti. Zato se tebi predajemo. U zaštitu tvoga srca ulazimo. Ono je znak, ono je siguran zaklon. Tamo ne može prodrijeti nikakva sila zla niti moć. Tu je razbijena sila Sotone. Istina, pogođen si strijelicom, ali gle, iz tvoga srca potekoše izvori vode života. Ispovjedanje je glavni ključ apostolata i evangelizacije velečasnog Vianneya. Osim toga, u vremenu nakon revolucije pokrenute su pučke misije u župama. U njima je Vianney redovito sudjelovao kao ispovjednik i novi arški župnik Vianney. Nešto je privlačilo vjernike k njemu na ispovjed. Katarina Lazanje ističe, drugi misionari idu za griješnicima, a za Vianneyom trče sami griješnici i traže ga u ispovjedaonici. Što se to događalo kod njegovih ispovjedi? Dok bi slušao ispovjedi, Vianney bi znao više puta zaplakati. Jednom ga je netko zapitao, pa zašto plačete? Odgovor je glasio, zato jer vi ne plačete. Od 1827. Vianney trajno u ispovjedaonici. Postao je njezin zarobljenik. Mnoštvo ljudi je dolazilo u Ars, neki iz vjere, pobožnosti ili kajanja, neki iz radoznalosti. Bili su to ljudi svake dobi staleža, biskupi, svećenici, redovnici, redovnice, isusovci i maristi, kapucini, dominikanci, plemenitaši i ljudi niskog roda, nepismeni i učenjaci. Ubrzo se u Ars počelo slijevati godišnje oko 20.000 osoba. Ars je postao mjesto preobrazbe i novog života. U čemu je bila tajna njegova ispovjedanja? Arški župnik često je sam činio pokoru za griješnike. Jednom je rekao, dobri Bog brže oprašta raskalašnom griješniku nego li majka grabi dijete upalo vatru. Pokornici su svjedočili kako bi arški župnik prodorno ulazi u njihova srca. Po jednoj njihovoj riječi shvatio bi sve ostalo, ono bitno u njihovu životu, pa i ono čega nisu bili svjesni. Redovito bi davao laganu pokoru. Kada su mu zbog toga neki prigovorili, to je obrazložio riječima, njima daje malu pokoru, a ostalo preuzimam ja namjesto njih. Ja njih nisam odabrao da budu činovnici mojih otajstava, nego sam ih odabrao da budu sudionici moje patnje. Da kad preko svete mise reknu vjernicima, molite braćo, da moja i vaša žrtva bude ugodna njemu. A nije mi ponudio svoje žrtve. I nije voljan sa mnom trpiti da spasava te duše koje mu je Bog povjerio. Neće učiniti ništa. On je činovnik. On nije moj. Imao je dar čitanja o ljudskim srcima, te je otkrivao pokornicima njihove rane i padove. Bio to glavni ključ apostolata i evangelizacije velečasnog Vianneya. Po ispovjedanju u Arsu se mnogo toga izmijenilo, tako da je sam Vianney jednom rekao svojim župljanima, moja braćo, slušao sam ispovjedi i propovjedao kod mnogih župnih misija i jubileja, ali ništa nisam našao kao ovdje u Arsu. I nadodao je, Ars nije više Ars. Današnji čovjek je izgubio svijest grijeha i stoga ne osjeća potrebu Božjega milosrđa, ljubavi i opraštanja, jer naime, ne osjeća svojega grijeha. Grijeh za njega ne postoji. Kako pristupiti takvomu čovjeku? On, ono što ne funkcionira, odbacuje. Tako postupa također i s kolima i s aparatima.
tako i na socijalnom području odbacuje neke grupe ljudi koje se ne uklapaju u njegov način gledanja. Diskriminira i one koji spominju grijeh, kao homofobiji i slični. Dakle, to je gubitak poimanja Boga kao osobe. Kako tome doskočiti? Vjernik vapije, zgriješio sam protiv tebe. Škola križa mnogima otvara oči za Boga i Božje milosrđe, za osobni odnos prema Bogu. U međuljudskim nepravdama svjesnost grijeha je svojevrsna šok terapija koja otvara ljudsko srce Božjem milosrđu. Ako nisi uzvjerovao u njega, ako nisi jedinome njemu poklonio svoje povjerenje, ako ti on nije ispred svih stvari i svih osoba, on je Bog. On je alfa i omega, početak i svršetak, on je sve. Put, istina, život, dobri pastir, on će biti sutra i slatka naša nagrada. Ako sam ja Krista upoznao, za njega se oduševio, i ako sam ja spreman radije umrijeti nego li se Krista odreći. Ako ja do toga nisam došao, Duh Sveti će izići iz mene, će im uđe u mene. Isusovo poslanje dano apostolima glasi: idite po svem svijetu i navještajte radosnu vijest. Vijane je to ostvarivao prvotno primjerom, a tek onda riječju. Bio je uronjen u tu stvarnost otkupitelja i otkupljenja. To nam očituje njegovo klanjanje u crkvi. Zanimljivo je kako su djela Caritasa otvarala nova područja plodnoga rada. Po otvaranju kuće providnosti, Vianney je počeo redovito držati vjeronauk djevojčicama u njihovoj kući providnosti. Držao im je vjeronauk u obiteljskoj atmosferi. Tu se osjećao posve na svojem terenu. Pitanja katekizma je djevojčicama tumačio na jednostavan seljački način, slikovito i zorno. Prva je stvar koju treba navijestiti jest ljubav, novu Isusovu zapovijed. U ranijoj evangelizaciji na početku je bila riječ, a u novoj evangelizaciji na početku je djelovanje, svjedočenje, a zatim je riječ, tumačenje. Novi pokreti su sredstva nove evangelizacije. Pokreti trebaju surađivati u molitvi, u iskustvima, kao i uspjesima. Treba se radovati uspjehu drugih. Treba konkretno pružiti drugima svoje usluge, svoj radio, svoju tiskaru. Treba darivati i surađivati svojom karizmom. Sve postaje drugačije. Plodovi slijede od sebe. Evangelizacija, zatim služba ozdravljanja, pa služba oslobađanja. Pritom je potrebna poniznost. Isus je gospodar. Treba se usredotočiti na Isusa. U svemu se treba moliti Duhu Svetomu. Također se utjecati Mariji. U kući providnosti došlo je do novih izazova na koje Vianney treba odgovoriti. U općem siromaštvu najprije dolazi do materijalne krize. Kuća providnosti počivala je na Božjoj ljudskoj ljubavi i dogodilo se veoma brzo da jednom zgodom nije bilo hrane za djevojčice. Voditeljice doma su se obratile župniku tražeći rješenje. Hrane nema, novca nema i Vianney je ozbiljno počeo misliti na otpuštanje djevojaka iz doma. Prije otpuštanja djevojaka, Vianney se ipak posebno utekao gospodinu. Popao se u potkrovlje gdje je još bilo nešto žita po tlu. Sabrao je to i u tu šaku zrnja stavio relikvije svetog Franje Režisa, svojeg omiljenog sveca i pomoćnika. Tada je sišao i sa svojom siromašnom djecom zdušno molio. Sutradan je potkrovlje bilo prepuno žita. Hodočasnici također pri Vianneyevim molitvama doživljavaju ozdravljenja svojih bolesnika. Šire se vijesti da je otac obitelji ozdravio, nije mi dječak dobio govor, šepavac prohodao. Hodočasnici pronose te neobične vijesti po čitavom području, vijest se širi po cijeloj Francuskoj. Mnogi zato dolaze u Ars ne samo na ispovijed, nego i po druge posebne milosti. A mnogi su o njima i svjedočili. Kada se hodočasnici obraćaju Vianneyu za molitve ozdravljenja, on se osjeća nelagodno i upućuje ih da se utječu svetoj Filomeni, koju on posebno častio. Njezine moći je dobio na poklon od Pauline Jaricot iz Liona, inače velike dobročiniteljice misija, i donio ih u Ars. Već ranije on je u crkvi sagradio i posebnu kapelu čast svete Filomene. Počeo je preporučivati hodočasnicima neka se svetoj Filomeni posebno mole za razne potrebe i ozdravljenja. On svoje molitve sjedinjuje s molitvama vjernika i sa zagovorom svete Filomene.
tako širi pobožnost prema svetoj Filomeni kojoj revno pripisuje čudesa koja se događaju. S radosnim ostvarenjima Doma providnosti ujedno se javljaju neke nepredviđene teškoće. Zadnji mjeseci 1823. godine svake večeri oko 9 sati Ivanu Mariji Vianeju počinje netko lupati na vrata župnog stana. Stan je doista siromašan, ali u njemu ima dragocjenosti poklonjenih od gospođice Degare. Pa možda netko do njih želi doći. Jedne snježne noći u župnom dvoru čula se jaka buka i topot konja. Izišavši na vrata, u snijegu nije otkrio nikakve tragove konjskih kopita. Tada mu je postalo jasno. Tu se umiješao Sotona, koji je tako počeo ometati rad i život svetoga župnika. Činio je to na više različitih načina. Najprije ga je napadao po nutarnjim napastima, po osjećajima nesposobnosti za župničku službu, čak i po prisilnoj ideji da je već osuđen na pakao. Posebno uzbudljiv slučaj se zbio 23. ili 24. veljače 1857. Sveti župnik je bio u crkvi u ispovjedaonici. Malo prije 7 sati ujutro prolaznici su zapazili kako iz Vianeove sobe izlazi dim. I dok je upravo izlazio iz ispovjedaonice da bi slavio svetu misu, potrčali su k njemu i izvijestili ga. Izgleda da se u vašoj sobi pojavio požar. Viane je smireno uzdahnuo i kao obično uzišao na oltar. Ali vatra se zaustavila kod relikvija svete Filomene, koje su se nalazile na stoliću u sobi. Njegov komentar poslije mise na nečije pitanje bio je: "Dragi prijatelju, kada nije mogao uhvatiti pticu, zapalio je krletku." Viane je o svojim noćnim iskustvima govorio i djeci na vjeronauku. Znao im je reći: "Sotona je slab i nemoćan, dovoljan je mali znak križa da ga se natjera u bijeg." Sotona se u naše vrijeme dobro skriva, ne lupa kao kod Vianeja. Đavao zna dobro zavarati čovjeka ako imate nekoga koji smatra da je sve to samo narav, da ne postoji zlo. Postoje primjerice dan i noć, svjetlo i tama, dobro i zlo. Sve je komplementarno. Zlo kao moralna kategorija za tog čovjeka ne postoji. Stoga, slobodno biraj što hoćeš, što ti odgovara. Gledamo s drugim Vatikanskim saborom nevolje i jade, teškoće i nade novoga svijeta i brojna nastojanja u njemu da se pomogne ljudima. Znamo također da svaka grana ljudske razgranate aktivnosti ima svoju odgovarajuću autonomiju, tako znanost, tehnika, politika, ekonomija, sociologija, medicina i ostale. Crkva sve to posvećuje u vremenu i usmjeruje Bogu i vječnosti. Brojni pokreti u crkvi naših dana vode brigu da posvete sve brige i nevolje, sva traženja i čežnje čovjeka na putu života prema vječnosti. Crkveni pokreti trebaju pomagati crkvi u prenošenju spasenja ljudi, jer Gospodin otkupljuje čitavog čovjeka u vremenu i za vječnost. Činjenice su izazovne. Sve manje crkava, sve manje vjerničkih posjeta crkvama. Mislim da nas je Bog uveo u jednu vrst babilonskog sužanjstva, da bismo osjetili kako smo sve izgubili, da ništa nemamo. Tada dolazi prorok Daniel koji nam poručuje: sve smo izgubili, i naš kraj i našu zemlju, ali smo dobili ponizno i smireno srce. I to je ono najbolje. Vjerujem da je za Europu ponizno srce beskrajna šansa. Postali smo siromašniji, to je velika šansa. Treba živjeti zajedništvo ljubavi kao i prva kršćanska zajednica, apostolska zajednica. Danas su nemiri i ratovi najviše zbog nepravedne raspodjele zemaljskih dobara. Pokreti su važni i biskupi sve više uviđaju važnost pokreta. Po njima crkva postaje sve ljepša, sve prisutnija, više marijanska. Ovo su darovi Duha Božjega crkvi. Crkva treba biti toliko budna da prepozna ovu snagu, ovu energiju, ovaj potpis Duha Svetoga, da ne bi možda to drugi neko čitao na drugi način. Da li smo dovoljno prepoznali taj Božji potpis, pečat u ovim pokretima,
ne znam, čini mi se da na početku smo bili skeptični, zatvoreni, ali to je realnost, to je naša budućnost. Ivan Marija je trajno pobožan djevici Mariji. Otkako je kao dječak dobio na poklon mali kipić gospe, nosio ga trajno sobom i na polje i na put i u školu i na hodočašće. On gradi i posebnu kapelu crkvi u Gospinu čast i daje nabaviti poseban veliki kip gospe. Prve nedjelje svibnja 1836. godine sabire svoje župljane i svečano ih posvećuje bezgrešnoj djevici Mariji. Dao je napraviti veliko pozlačeno srce od srebra. Župnik je čitao s propovjedaonice imena župljana napisana na listu koju je trebalo staviti u to srce. On dakle već 1836. godine mnogo ranije od službenog proglašenja bezgrešnog začeća godine 1854. časti Gospu pod tim istim naslovom i njoj povjerava svoje vjernike. S pravom u Lurdu nalazimo njegov veliki kip kao molitelja i ispovjednika. Isus je na križu Mariji povjerio ljude kao djecu u Ivanu, a Mariju ljudima kao majku. Zato ona ide širom svijeta. Majka koja ide u pomoć ugroženoj djeci, ide u Guadalupu, u Lourdes, u Fatimu. Nije to nikakav njezin izlet, to je hitna pomoć ugroženoj njezinoj djeci. Gospa u Noku nije rekla ni jednu riječ u svom ukazanju koje je trajalo oko 3 sata i mnogo ljudi je došlo i vidjelo to ukazanje. Poruka ukazanja je neizrečena riječima. Tu je janje Božje, žrtvovano i uskrslo. Tu je, dakle, Krist gospodin za nas žrtvovan i uskrsnuo. Irski narod je to dobro shvatio jer je gajio posebnu pobožnost prema svetoj misiji. Tu je sveti Josip u pobožnom naklonu prema Mariji, čime poučava irski narod kako častiti Mariju. Tu je sveti Ivan koji simbolizira svećenika, a irski narod je posebno častio svećenike i mnoštvo irskih svećenika položilo svoje živote za Isusa. Poslije ovog ukazanja počela je jedna od najproširenijih evangelizacija irskog naroda. Gospodin je počeo podizati istaknute muškarce i žene na različitim područjima i počela se širiti nova evangelizacija diljem zemlje. Od jedne stanice počinje sve. Izvor svega je trojstveni Bog, jedan Bog u tri osobe. On je poslao sina. On je počeo sa nekoliko učenika, oblikovao je 12 stolicu. Dakle, to je početak i života, i bića, i evangelizacije, i poslanja. Treba naći, dakle, početnu stanicu u atomsku eksploziju koja se onda širi. Marija oblikuje mlade kao u jednoj školi evangelizacije. Ovdje u Međugorju ona izgrađuje misionare sutrašnjice. Ali evangelizatore ne samo za sutrašnjicu, nego i za sadašnjicu. Vidimo na ovom festivalu mladih u Međugorju ljepotu crkve koja dolazi. Rađa se novo pokoljenje. Gospa Guadalupska nosi u svojemu srcu našu povijest i stoji u našoj evangelizaciji. Ona je naša evangelizatorica. Ona je Meksiku dali cijelom svijetu sliku, ovu sliku, to jest da sruši poganstvo. Evo dakle, svojom pojavom, svojom slikom, ona navješta masama koji ne čitaju i mnogi ne znaju ni čitati, jer su to mnogi jezici, nemaju ni knjige. I tako je brzo Meksiko postao ne mačem, nego pojavom naše nebeske majke, Meksiko je postao katolički. Mada Vianney nije završio ni osnovnu školu, on je za vrijeme Francuske revolucije uspio pročitati znakove vremena i u francuskoj crkvi i u progonjenim i siromašnima. Otkrivao je tajne kraljevstva nebeskog siromasima i bogatima, neukima i učenima, po običnim slikama i prispodobama i zato je narod hrlio upravo njemu. Papa Ivan Pavao II. Govori i ističe potrebu nove evangelizacije. Nove znači u novoj snazi, izričaju i žaru. That new evangelization that it doesn't mean a new gospel.
Nova evangelizacija nije novo evanđelje. Evanđelje nam je već dano. Ali se pitamo kako to činiti, kako ga navještati. Papa ističe tri vida nove evangelizacije. Nova u revnosti, ako nekoga ljubite, to činite sa žarom i to se vidi, to se osjeća. Sjetimo se kako su emauski učenici osjećali u srcu žar. Imamo jedan cilj, dovesti ljude k Isusu. Nova evangelizacija, nova je u izričaju, u svim programima, u svim djelovanjima. Cilj treba biti kako dovesti ljude Isusu. Nova je u metodama. Trebamo slijediti Isusa. On je navještao kraljevstvo i govorio o Otcu. On nije samo navještao, već je i djelovao, i praštao, i liječio. Najviše od ono što ja propovedam, to ljudi već mogu registrirati, je jednostavno čitanje evanđelja i tumačenje tih evanđelskih susreta ili događaja, ili čudesa, ili Isusovih riječi. I ja ne znam, ja uglavnom te stvari evo, komentiram, tumačim, razglabam, otkrivam i ja sam otkrivam u tim evanđelskim susretima uvijek neke nove elemente, nove detalje koje mi pomognu za nadahnuće, za neke nove poruke vjernicima. Otkrivam da je evanđelje aktualno evo, za sve naše ljudske probleme danas. Znamo kako je Sveti Vinko Paulski odgovorio na znakove svoga vremena i majka Terezija u Kalkuti u Indiji i širom svijeta. Jesmo li mi uspjeli pročitati te znakove vremena? Jesmo li i mi dorasli jednom Šampolionu koji je uspio pročitati egipatske hieroglife? Čitamo li sadašnje naše znakove vremena poput Vinka Paulskog, arškog župnika, majke Terezije? A velika je razlika između toga da li mi iskreno želimo biti kršćani ili smo samo onako od tradicije, pustme stava, eto nešto ću učiniti, eto tako se prikada. Iskrena želja, rekao je Sveti Toma, mislim da je već svjetost. Biti svijet, da je iskrena želja, već svjetost. Sjeme posijano u Arsu preko Svetog Ivana Marije Vianea raslo je postupno, što se očitovalo i u proširenju svetišta sve do Arške bazilike. Duhovno Svetog Ivana Marije postala je svjetionikom za sve svećenike, ispovjednike i župnike. Stavljajući Euharistiju u središte svojeg duhovnog života i svojeg pastorala, Sveti Ivan Marija Vianney je izabrao prema Kristovu pozivu graditi svoju kuću, svoje biće i svoje djelovanje na čvrstoj stijeni. On je tu, klicao je sveti župnik gledajući u svetohranište. Tvrdio je, nema ništa većeg od Euharistije. Danas sve više ljudi spoznaju važnost Euharistije i ulaze u euharistijsku pobožnost. Ljudi se također vraćaju sakramentu pomirenja, a su to nadjeluje. Širi tamu svugdje, odvraća od molitve, čini je dosadno. Svugdje je na djelu, ali Sotona neće pobijediti. Isus će pobijediti. A upravo nam je Sveti Ivan Marija Vianney ostavio znak za svoje i naše suvremenike i za buduća pokoljenja. Na prvom su mu mjestu bile molitva i pokora. Njima je orao zemlju svoje župe na koju je sijao sjeme Božje riječi. Orao je pokorom, a zalijevao molitvom. Najprije molitva, zatim pokora, a na trećem mjestu, daleko na trećem mjestu, djelovanje. I to je ono što mi u naše vrijeme zaboravljamo, kaže opijeni tehničkim dostignućima u svijetu, mislimo da možemo i mi rješavati pitanje duha i duhovnosti samo nekom tehnikom, nekim modusima i sve to, pa se previše tome posveće, dakle, pažnje strukturama, a premalo ovom bitnom, molitva, molitva i molitva. Čovjek Božji te onaj može dati. Je
župu je upoznavao po osobnom prijateljskom susretu sa obiteljima, sa djecom i bolesnicima. Na terenu je upoznavao potrebe svojih vjernika i to postaje od presudne važnosti. Njegovo srce postaje živa kartoteka župljana. Kerigmu je navješto životom, radosnim služenjem i karitasom. Katehezu provodi životom svakidašnjice i vodi prema vječnosti. Nedjelja je svojim nedjeljnim slavljem Euharistije i nedjeljnim odmorom bila glavna poluga njegovog pastorala župe. Nedjeljni odmor smatra potrebnim kako bi obitelj rasla u zajedništvu, da se roditelji i djeca odmore od napornog rada i ojačaju snagom Božjom. On se nije zadovoljio da na vanjski način obavlja geste otkupljenja. U njima je sudjelovao, u samom svojem biću, u svojoj ljubavi za Krista, u svojoj ustrajnoj molitvi, ali i u prikazivanju svojih kušnji. Arški župnik stoga je za sve zemlje uzor bez premca, bilo u izvršavanju službe, bilo u svetosti službenika.